dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. Bijaše židovski blagdan, pa Isus uziđe u Jeruzalem. U Jeruzalemu se, kod ovčjih vrata, nalazi kupalište, koje se hebrejski zove Bezatha, a ima pet rijemova. U njima je ležalo mnoštvo bolesnika, slijepih, hromih, uzetih. Bijaše ondje neki čovjek koji je trpio od svoje bolesti 38 godina. Kad ga Isus opazi gdje leži i kada dozna da je već dugo u tome stanju, kaže mu: želiš li ozdraviti? Odgovori mu bolesnik: Gospodine, nikoga nemam tko bi me uronio u kupalište kad se voda uzbiba. Dok ja stignem, drugi već prije mene siđe. Kaže mu Isus: ustani, uzmi svoju postelju i hodi. Čovjek odmah ozdravi, uzme svoju postelju i prohoda. Toga dana bijaše subota. Židovi su stoga govorili ozdravljenome: subota je, ne smiješ nositi postelju svoju. On im odvrati: onaj koji me ozdravi reče mi: uzmi svoju postelju i hodi. Upitaše ga dakle: tko je taj čovjek koji ti je rekao: uzmi i hodi? No ozdravljenik nije znao tko je taj, jer je Isus nestao u mnoštvu što se ondje nalazilo. Nakon toga nađe ga Isus u hramu i reče mu: eto, ozdravio si, više ne griješi, da te što gore ne snađe. Čovjek ode i javi Židovima da je Isus onaj koji ga je ozdravio. Zbog toga su Židovi počeli Isusa napadati što to radi subotom. Dragi brate i draga sestro, Gospodin ti dao svoj mir i dobrodošao u današnju smokvu. Nalazimo se u svetom liturgijskom vremenu, korizmenom vremenu, gdje i u kojem sam siguran sam u to, svaki od nas je donio dobre, plemenite odluke sa ciljem promjene, sa ciljem rada na svome vlastitom duhovnom životu, na vlastitoj izgradnji, kako bismo na kraju ovog korizmenog vremena doživjeli pravi smisao svih naših odricanja, svih naših molitava, svih onih žrtvi što s marom, s vjerom i pouzdanjem i činimo i trebamo činiti upravo u ovome svetom korizmenom vremenu. U današnjem evanđelskom odlomku susrećemo gospodina u Jeruzalemu, susrećemo ga na jednom njegovom tipičnom danu. Nekoliko stvari želim podijeliti u ovome razmatranju s vama, a na našu također vlastitu izgradnju i naš vlastiti i za korak naprijed u našem vlastitom duhovnom životu. Na prvome mjestu uočavamo kako Isus prolazi Jeruzalemom, kako on hoda i u tome svemu promatra svijet koji ga okružuje, promatra okolinu u kojoj se nalazi. I mi smo poput Isusa pozvani promatrati svijet u kojem živimo, promatrati ima li u tome svijetu onih koji su potrebni naše pomoći. U tom jednom hodu sam naš Spasitelj Isus Krist primijetio je jednoga čovjeka koji se nalazi kod ovčjih vrata, kako smo čuli u evanđelskom odlomku, kako je već opisano, koji ne može pomoći. Znakovito i druga poruka ovog evanđelja da Isus pita njega: želiš li ozdraviti? Bože moj, koliko je to važno, koliko je to bitno pitanje i u našem vlastitom duhovnom životu. Želiš li ti ozdraviti? Pita tebe Isus danas. Želiš li ti ustati od svojih grijeha i svoje učmalosti i svojih predrasuda i svojih situacija koje su se nataložile možda i godinama u krivom poimanju vremena, u krivom poimanju kršćanstva, svoje vjere, u grijesima koje činiš, koje se neprestano vraćaš, ponavljaš? Želiš li ti ustati od svih onih nepravdi koje su se nataložile u tvome životu? Želiš li ti ozdraviti, dragi brate i draga sestro? Želiš li ti biti drugačiji i promijenjen čovjek? Evo, to pitanje također
Isus postavlja i meni, ali i tebi i svakome od nas. Želiš li ozdraviti? Na drugome mjestu uočavamo odgovor toga čovjeka. Nema čovjeka koji bi mi pomogao. Nemoj dozvoliti, dragi brate i draga sestro, da u ovome svijetu itko od ljubljene djece Božje to kaže za tebe. Da se ne dogodi i u našem vlastitom životu da je netko potreba naše ljubavi, naše pažnje, a da mu mi tu pažnju i tu ljubav ne poklonimo, ne darujemo. Onako kako je to učinio sam naš Spasitelj Isus Krist. Čovjek je ozdravio. Isus ga je ozdravio. Idi i ne griješi više. Reći ćemo nešto kasnije. Ono što upada u oči, ono što je tako uočljivo, je da taj čovjek niti u jednome trenutku, kako je zapisano u Evanđelju, nije Isusu iskazao zahvalnost. Možda će se dogoditi da ćeš i ti nekome učiniti neko dobro djelo, da ćeš i ti nekome pomoći, a da ti taj neće učiniti nikakvu zahvalnost. Nemoj se brinuti. Nije bitna zahvalnost koja se događa u ljudskim riječima, ona zahvalnost koju nam daju ljudi. Bitna je ona zahvalnost koju imamo kod dragoga Boga, jer sve što činimo u ovoj korizmi na osobit način, postova, odricanja, molitava, sve činimo Božju, na Božju slavu, ne na svoju vlastitu, nego upravo njemu u čast, upravo na vlastitu izgradnju i na pomoć braći i sestrama koji nas okružuju i koji su i danas potrebni naše ljubavi i naše pažnje.